ovdje Gavri Begović i danas imamo novi video, u stvari prvi video na ovom kanalu. Igramo igricu Scary Teacher 3D i sad moramo ući u kuću i u kuhinju ući, pošto ona je stavila neke pahuljice i mi moramo staviti u te pahuljice nešto da ona ne primijeti što smo mi stavili, da ona to pojede i da njoj ne bude to bilo fino. Da. Kako da ja to sad? Ne znam, ovdje mogu. Tu je odmah tamo kuhinja. Evo kuhinja, uzmi ovo, to je širče, a to se ne primijeti. I stavimo u pahuljice. Sad idemo ovdje u dnevni boravak. U stvari idemo vani, možda ću ući u ovu sobu, bolje da idemo van. I sad ćemo vidjeti šta će ona jesti. U stvari ješće pahuljice, ali kako će to njoj biti fino? Mislim da neće biti fino. Sad kad pojede, spovraćat će se. Ispovraćat se. Lajkajte ovaj video, šerajte ga, subscribeujte se i napišite u komentare hashtag volim ovaj kanal i stavit ću vam srce na ovaj komentar. Ćao!